U novinarskoj profesiji kažu da je najteže raditi razgovore sa kolegama novinarima. Meni je pripala čast i zadovoljstvo da u ovom prelijepom zdanju hotela Kardijal u Tesliću imam priliku čuti mišljenje rođenog Tesličanina, moga kolege iz Zagreba, Drage Ćosića, kome želim dobro večer i dobrodošlicu u rodno mjesto. Kako se osjećate? Dobro večer, kako bi se mogao čovjek osjećati u rodnom mjestu? Sjajno. Nekoliko prekrasnih dana nakon Rusije dođe ko terapija doista. Iako nisam u hotelu Kardijal i nisam koristio usluge ovog prekrasnog danja, ali dovoljno je odspavati u svom krevetu, u svom rodnom mjestu i sve se nekakve muke ruskih putešestvija zaborave, recimo to tako. Drago, kada ste napustili Teslić i kakve emocije vežete za ovaj grad? Jako davno, prije 42 godine. Ali, kao što sam rekao malo prije, rodni kraj je to užasno puno dragih i lijepih emocija. Ja sam tu završio i osnovnu i srednju školu, jedan dio u Slatini, odnosno na Studencima, drugi dio u Tesličkoj gimnaziji. Puno dragih prijatelja koji dan danas su ostali, evo baš smo na jednoj večeri zajedničko bili prije nekoliko trenutaka, jer kad čovjek dođe onako na kratko u grad, popije kavu s njima, onda se ne stigne ispričati, ne stigne evocirati puno tih lijepih trenutaka iz tih gimnazijskih dana, pa smo onda odlučili sad, evo, kako sam tu nešto više nekoliko dana duže nego inače, da se nađemo na jednoj večeri, pa smo malo, evo, izmijenili neke emocije. 42 godine u prijevodu, znači, su prošle od trenutka kad sam napustio ovaj dio, ali se uvijek vraćam sa istom emocijom, sa istom ljubavi, jer znate kako kažu, vi možete otići iz Bosne, ali Bosna neće iz vas. Teslić je danas postao jedan od regionalnih centara, naročito u domenu turizma, vidite i ovo zdanje gdje se nalazimo sada. Kada uporedite Teslić iz onog perioda kada ste vi bili omladinac i kada ga vidite danas iz ove perspektive, ima li razlike? Ima, apsolutno, naravno. Kao što se mijenjamo mi, tako se mijenjaju i gradovi u kojima smo živjeli ili u kojima živimo. Teslić je definitivno postao nešto drugo u odnosu na vrijeme kad sam ja živio tu i kad sam pohađao gimnaziju. Kao što se između ostaloga promijenio ovaj centar ovdje koji je danas u rangu najboljih, vjerojatno, svjetskih hotela i bez srama može ponuditi uslugu bilo kojeg hotela 5 zvjezdica i u Hrvatskoj i u Europi. I užitak je zapravo i zadovoljstvo vidjeti da se ovako nešto događa upravo u Tesliću. I znam jako puno mojih prijatelja, čak imam jednog prijatelja koji ima turističku agenciju koji me vrlo često pita da mu donesem te prospekte, pa sam to zadnji put i napravio i on je počeo sad prve grupe slati prema ovom dijelu tu. Drago, idemo se malo dotaći završenog svjetskog prvenstva. Vi ste bili tamo, izvještavali ste sve vrijeme. Veliki uspjeh nama susjedne države Hrvatske. Kako komentarišete činjenicu da je dobar dio igrača baš porijeklom iz Bosne i Hercegovine? Pa dobro, gledajte, to je sjajna stvar zapravo i za jednu i za drugu zemlju. Na neki način promocija svega onoga što zapravo je nekadašnja država bila. Međutim, kako se životi razdvajaju, kako je rat napravio neke stvari, tako su se neki ljudi odlučili studirati u Hrvatskoj, neki su odlučili igrati za Hrvatsku, tako su i ti igrači odlučili ili procijenili u jednom trenutku nekih svojih karijera, zahvaljujući ili obiteljima, ili menadžerima, ili klubovima, da je možda perspektiva u hrvatskoj reprezentaciji u tom trenutku bolja i jača, vjerojatno između ostaloga i na temelju tog uspjeha 98. godine i oni su postali reprezentativci Hrvatske i kao što vidimo, evo, Rusija je bilo to veliko finale zapravo njihovih karijera. Ovih dana upravo slušamo kako se opraštaju jedan po jedan. Prema tome, očigledno su dobro odabrali. Kada pogledate malo situaciju u Bosni i Hercegovini, vidite li način da svi ti ljudi koji vode porijeklo iz ovih krajeva na neki način pomognu ovako, da kažem, podijeljenoj zemlji koja je eto tu na pragu ulaska u Europsku uniju, mogu li takvi individualci koji su se dokazali ne samo u sportu, u biznisu, počnemo samo recimo od Livinjaka, evo,
najpoznatiji je Rimac gospodin, zatim brojni ugostitelji u Zagrebu, Antunović, zatim Zovko, sve su to jako utjecajni ljudi, pa i vaš gradonačelnik je porijeklom iz Hercegovine. Mogu li ti ljudi pomoći ovoj zemlji da jednog dana bude i punopravna članica Unije i mjesto za siguran život? Sigurno da mogu. Međutim, morate znati jednu stvar. Savjet sa strane je uvijek dobro došao, ali ključna stvar je i ključna odluka je na ljudima koji vode ovu državu i koji vode ove gradove, koji vode ove gospodarske subjekte, hoće li prihvatiti te savjete, hoće li ući u nekakav zajednički biznis sa tim. Sigurno da svi ovi koje ste nabrojali su sjajne karijere napravili, velika ostvarenja u Hrvatskoj i ne sumnjam da u jednom trenutku ili vrlo često u svojim dolascima pokušavaju neke stvari sugerirati ljudima. Međutim, vi to ne možete promijeniti ako ne postoji dobra volja unutar cijelog političkog miljeja prije svega, a onda naravno i na nižoj razini, dakle, da se to zaista pokrene i da to počne funkcionirati na taj način. Vratimo se malo još uspjesima brojnih sportista. Vi pratite i kolektivne i individualne sportove. Jedna od vaših rečenica je da je sport najbolji ambasador jedne države. Evo, vidjeli ste i sami koliku reputaciju, koliki publicitet je stekla Hrvatska osvajanjem tog drugog mjesta na svjetskom prvenstvu. Kako se taj uspjeh sportista može iskoristiti za ekonomski prosperitet? Opet je pitanje države, isključivo i samo na tome. Podatak da je 62 milijarde klikova bilo vezanih uz Hrvatsku za vrijeme svjetskog nogometnog prvenstva bi svakoj normalnoj zemlji, svakoj normalnoj vladi morao biti znak da mora ulagati u sport. Da mora probati iskoristiti sve to što je napravila ta reprezentacija, jer sigurno da neko iz Vijetnama koji možda nije ni čuo za Hrvatsku, a koji je ušao unutra na tu stranicu, išao je tražiti podatke gdje je ta zemlja, koliko je ta zemlja velika, koliko zemlja ima stanovnika, koje su zapravo njene gospodarske nekakve prednosti, koji su to potencijali koje ona ima. Prema tome, sad je pitanje samo države, da li ona sa svim svojim strukturama, sa svim svojim ministarstvima, sa svim svojim ljudima koji su na neki način zaposleni u politici i koji dobro žive od toga, znaju i mogu to iskoristiti. Vama, drag trener, naročito kao sukomentator u specijalnim emisijama koje radite na Hrvatskoj televiziji, svakako je i Ćiro Blažević koji također vodi porijeklo iz Bosne. Evo, vidjeli ste i njegov uspjeh, vodio je jedno vrijeme i reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Jednostavno, vjerujete li da će se ti ljudi kad tad vratiti i pomoći ovoj državi? Pomoći sigurno hoće, ali da li vratiti se vjerojatno neće. To oni će doći na jedno kratko razdoblje, jer perspektive i putevi koji im se otvaraju iz Hrvatske i iz karijera koje su na neki način izgradili kao trener ili kao igrači negdje vani su ipak malo šire od ovoga što se nudi trenutačno u Bosni. Daj Bože da se ja prevarim i da se oni svi jednog dana vrate i da zaista probaju ovu zemlju i ovaj sport dignuti na jednu višu razinu, ali to nije realno očekivati, moramo biti iskreni. Prema tome, Ćiro Blažević bi došao vjerojatno sutra da ga neko pozove, da opet pomogne savjetima, da odradi neke stvari, ali sumnjam da bi se vratio i da bi živio tu. Prokomentarišite nam malo i perspektivu drugih zemalja, kako gledaju uopšte na Balkan i na uspjeh balkanskih malih zemalja, koje pojedini geopolitičari nazivaju i banana državama. Upravo iz tih država brojni su svjetski sportisti napravili karijere, uspjeh. Kako, evo, vi ste putovali u vašem radu, izvještavali ste iz gotovo svih evropskih zemalja i svjetskih, kako oni gledaju na Balkan? Ma gledajte, mi se stalno zavaravamo da Balkan voli nekoga, voli ovoga, odnosno da ostatak svijeta voli nekoga na Balkanu više, nekoga manje. Ne, oni nas vole onoliko koliko ekonomski nas mogu iskoristiti. I mi smo zapravo u suštini osuđeni sami na sebe. Onoliko koliko mi uložimo u svoj razvoj, u svoj sport, u svoje pojedince, toliko ćemo i dobiti natrag. Niko nam ništa nije poklonio do sad u povijesti, neće ni u budućnosti. Tako i sa sportom. Ja sam danas bio na jednoj tribini tu u Tesliću o kojoj smo pričali jako puno o sportu, dakle na području ove prije svega tri zemlje, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije.
Nema tu prevelike mudrosti. Nijedna od te tri države ne ulaže u sport onoliko koliko sport zapravo vraća kroz taj neki svoj marketing i kroz svoju promociju te države. Sport se, osim momčadskoga koji je možda u nekim zemljama, znači u jednoj zemlji je izrazito jaka košarka kao što je Srbija, u Hrvatskoj to je izrazito jak nogomet, pa i rukomet. U Bosni i Hercegovini nogomet je sjajan i može biti još puno bolji, samo je pitanje trenutka kad će se posložiti ta cijela priča, jer tu ima fenomenalnih igrača i ta reprezentacija može biti na top razini. Iskreno se nadam da će moj dragi prijatelj Robert Prosinečki to zaista dovesti na ovu razinu na koju je barem približno doveo Zlatko Dalić. Ovaj drugi dio sporta, nažalost, svest će se na to da će to biti obiteljski projekti, pojedinačni projekti prijatelja koji su spremni nešto uložiti novca u to i pojavljivat će se samo pojedinačni sportaši sa ekstremno velikim dometima i mogućnostima, jer ovaj prostor je Bogom dan. On je toliko talenata proizveo da jednostavno ne možete vjerovati. Kad bi vi stavili knjigu tih velikih sportaša sa ovih prostora tu unutra, cijeli svijet bi pao u nesvijest kad bi vidio ko su zapravo ti ljudi i iz kakvih uvjeta su prije svega ti ljudi izašli. To znači da postoji nešto u njima što jednostavno ne može proizvesti ni jedan sustav, ni engleske, ni njemačke, ni francuske, bez obzira koliko novaca imao. Prema tome, politike sigurno neće pomoći sportu toliko da ga iščupaju i da ga poguraju na onu razinu koju bi on trebao biti. To će biti prije svega pojedinačni, dakle, projekti ulaganja poput Sandre Perković, poput Ivane Španović u Srbiji, poput, ne znam, nija Đokovića, poput Janice Ivice Kostelića i sličnih. Drago, moje odrastanje je vezano za Hrvatsku televiziju, to je period 99-2000 godina. Svi moji prijatelji gimnazijalci tada su gledali vaše specijalne emisije. Ono što nas je uvijek zanimalo, koliko se pripremate za jednu utakmicu, za jedan sportski događaj? Puno. Zapravo, ja se stalno pripremam. I meni moja žena zna često puta reći, a mi smo, hvala Bogu, jako dugo u braku, a ja sad ovaj posao radim 38 godina, Bože, za kojeg luđaka sam se ja udala. Da li je moguće da čovjek sa istim elanom, sa istom voljom, radi onaj prvi prijenos koji sam napravio prije 34 godine i ovaj koji sam radio sad na finalu svjetskog prvenstva u Rusiji? Znači, vi zapravo nemate vremena se pripremiti dan uoči utakmice ili na dan utakmice. Ja se pripremam cijelo vrijeme. Ja znam da za 7 dana radim utakmicu Young Boys i Dinamo. Ja sam već prije 15 dana počeo gledati Young Boys i tražiti podatke o njima i sve to skupa, pretpostavljajući da će Dinamo igrati s njima u Ligi prvaka. I to se upravo dogodilo. Prema tome, ja ću zadnja 2 dana finalizirati tu svoju neku, recimo ta tako, pripremu, ali zapravo ja negdje kroz glavu vizualiziram cijelu tu igru Young Boysa koju sam našao, naravno, nešto na internetu, nešto na nekim drugim televizijama gdje sam mogao vidjeti njihove utakmice na početku ove sezone, nešto iz prošle sezone Lige prvaka. Neke od tih igrača, naravno, znam od ranije u povijesti. Prema tome, u suštini, taj priprema je kontinuirana. Ja imam jednu bilježnicu koja se zove Svaštara i u nju guram sve ovo što mi treba i što znam za svoje sportove da će mi trebati, jer znam u principu, jer smo mi tako kao program organizirani i složeni, da ja praktički sljedeća 2 ili 3 mjeseca znam 80% svojih stvari koje radim. Samo na taj način možete funkcionirati u novinarstvu, jer ako vam dođe urednik danas i kaže sutra radiš Ligu prvaka, naravno da nećeš biti spreman, da nećeš biti sposoban to napraviti, jer je nemoguće to u 24 sata odraditi. Kuća iz koje vi dolazite dala je jako puno kadrova iz domena sportskog novinarstva. Prisjetimo se samo Bože Šušeca, Borisa Mutića, Milke Babović, evo sada Mirna Zidarić, zatim Saše Šušeca, vašeg imena. Koliko je institucija za koju ste radili bila presudna u vašoj karijeri, a koliko je individualni rad? Rekao bih, kao što je otprilike u sportu, tako i u novinarstvu. Znači, vama treba 5% talenta. Ostalo je samo rad. Teški rad. Spomenuli ste neke od mojih kolega, kad sam ja ušao u tu redakciju 83. godine, znači za jednim velikim ovakvim stolom, tamo na početku je sjedio Mladen Delić. Preko puta je bila Milka Babović, tu je bio Božo Sušec, ovdje je bio Vladimir Anzulović, tu su bili Mićo Dušanović i Slavko Cvitković. Ja sam ušao unutra, u jednom trenutku sam se pitao, Bože, drago, šta ti radiš ovdje? Pa ti nisi ni do koljenima ovim ljudima, niti ćeš vjerojatno ikad biti. Nisam uopće mogao pretpostaviti da je to moguće da ću jednog dana raditi finale svjetskog nogometnog prvenstva.
Međutim, kako je nekako sportsko novinarstvo bila moja obsesija životna i moj nekakav san, nisam odustao, nisam poklekao ni jednog trenutka, nego sam uvijek negdje u daljini vidio neki svoj cilj, neku svoju ideju sam ja imao, da bi ja možda ipak to mogao jednog dana raditi. Završio sam u jednoj klupi sa strane ili u jednoj stolici, poslije smo se godinama zezali sa tim da je to bila magareća klupa i da je to bilo to tesanje, to odrastanje, to znači traženje svog nekog puta, ali definitivno su me oni naučili svemu ovome što ja danas znam. To je institucija 90% ostalo je znači talenat i ovaj teški rad. Koja bi bila vaša poruka svim ljudima koji evo i nakon ovog našeg razgovora kada ga budu gledali budu na neki način u svojoj glavi slagali kockice kuda krenuti u svojim karijerama, da li čovjek treba isključivo da sluša sebe i svoju unutrašnjost? Apsolutno. Znači, naravno da često puta morate imati sreće da se neke stvari poklope u životu pa da dođete do onoga što želite. Kažu da na svijetu postoji samo 2% ljudi koji radi posao koji voli. To je jako mala brojka. Bez obzira koliko milijardi živi u ovom trenutku na svijetu. Ali ako se nađete slučajno u tih 2%, onda to morate raditi sa najvećim mogućim žarom koji imate, sa najvećom mogućom emocijom. Ja često puta pričam sa svojim mladim kolegama i kažem, ljudi, ako nema u vama te energije, ako nema te pozitive, ako vi ne uživate u tome, odite odmah, promijenite posao. Ovo je nešto što traje, 40 godina treba raditi ovaj posao. Novinarstvo je posao u kojem, znači, postoji jedna izreka, nije važno koliko visoko letiš, nego koliko dugo traješ. 40 godina trajati u novinarstvu, to je rudarski posao, ali je prelijep. To je najljepše zanimanje na svijetu. Ma ko vam može ponuditi, ja sam prošao skoro 90 zemalja svijeta, da imate ne znam koliko novaca, da ste ne znam koliko bogati, da imate bezbroj slobodnih dana u godini, ne znam da li bi vi to prošli. Meni je to sportsko novinarstvo omogućilo. Nisam bogat čovjek, ne živim loše, daleko od toga, naravno. Ali znači, ta nekakva strast me drži od prvog, evo, do zadnjeg dana, imam još 5 godina do mirovine i nadam se da ću je dočekati. I evo, prije nego što smo počeli ovaj naš razgovor, imali ste priliku da pogledate nekoliko mojih privatnih uredaka. Naime, upoznao sam vas sa mojim aktivnostima. Već nekih 12 godina sam aktivan menadžer i na neki način javni komentator, oficijalni speaker konjičkih takmičenja koje u Hrvatskoj se zovu Šlajs, u Bosni Štraparijade i u Srbiji. Vidjeli ste nekoliko reklama i najava koje sam radio, koje radim dopunski uz ovaj svoj novinarski posao, pa bi vas volio za stručni komentar. Pa gledajte, zapravo je vrlo jednostavno meni. Ja sam iz kraja u kojem je drvo osnovna grana, recimo to tako, bila života ovdje. Moj otac je radio u šumariji, ovo je drvna industrija ovdje, jedna od dvije valjda u bivšoj državi koja postoji. Prema tome ja znam otprilike kako to izgleda, ali sam prvi puta vidio zapravo u stvarnosti ozbiljno veliko natjecanje na tom rangu. Mene to fascinira, ja vam se divim da ste vi to pronašli negdje, iščupali, ali to pokazuje da vi imate tu jednu posebnu žicu, jer zapravo biti poseban u novinarstvu to je također jedna velika odlika. Meni to izgleda jako zanimljivo, jako dobro. Ne znam koliko to okuplja ljudi točno i koliko to natjecanje može privući onih radoznalih, ali mi ovako izgleda, naravno televizijski to izgleda sjajno, jer je to, vidim da tu puno truda uloženo, puno energije, puno volje u tom dijelu. Ja vam čestitam. Brojni moji prijatelji koji žive u Hrvatskoj vrlo često znaju uspoređivati moj glas sa vašim, pa evo da vi date vaše stručno mišljenje o boji, kvalitetu, dubini glasa i to kako vam se čini. Ajmo ostaviti to gledateljima, neko ni procijene nakon ovog intervjua, iako je moje grlo malo porušeno ovim proslavama tu u Tesliću zadnjih dana. Hvala vam najljepše, drago, na odvojenom vremenu za ovaj naš malo iscrpan razgovor. Radimo ga u večernjim satima, ali vi ste navikli već na takve uslove. Ja najbolje funkcioniram u noći, jer sve su utakmice uveče. 6, 7, 8, 9 pa nadalje, tako da nema problema. Hvala vama. Evo, dragi prijatelji, imali smo priliku čuti ovako iz prve ruke vodećeg komentatora u Hrvatskoj, čovjeka koga poznaju svi u ex-Jugoslaviji,
čovjeka koji se proslavio svojim napornim radom, izvještajima, komentarima, došao je u svoj rodni Teslić i odvojio vrijeme za nas. Hvala i vama što ste večeras sa nama. Pratite i dalje naše emisije i vodeću stranicu Štraparijade Info.